Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate emisiju Poteštat. Poteštat, naravno da će se baviti kao što se i dosta bavio, tako će se i u ovom terminu baviti temama koje su vezane za naš grad, za grad Splita, ali ćemo otići malo, odnosno malo ćemo proširiti teme. Gošća će mi u tome pomoći i stoga mi je čast i zadovoljstvo što je upravo ona danas moja gošća, jer je prva reagirala ovdje na terenu od saborskih zastupnika i to me koliko god ugodno iznenadilo, toliko i malo neugodno, jer imamo mi dosta saborskih zastupnika koji dolaze iz ovog terena. Karolina Vidović-Krišto, ugledna naša saborska zastupnica, moja današnja, odnosno večerašnja gošća. Ja vam želim lijep pozdrav i dobrodošli. Hvala lijepa i pozdrav vašim gledateljima. Baš mi je drago. Mislim, drago mi je da ste vi prvi reagirali, da ste prvi došli u Split po ovoj temi. To je ekološka tema, da smo mi neki zapad, što se mi kunemo da smo zapad. Pa zapravo cijeli grad i cijela gradska i regionalna, pa i državna politika bila bi na nogama. A mi zapravo šutimo i ono što mi je još banalnije, ne banalnije, bizarnije, je to da se sve odnosi na jedan kvart. Znači, zrak kad ide preći sa brda na kocunar je već kristalno čist. Samo je prljav na brdima. Kako ste doživjeli ovu temu i zašto ste tako i na takav način reagirali prema ovoj praktično najvažnijoj temi u ovom trenutku u Splitu? Prije svega, mjerenja zadnja su pokazala da je zagađen zrak u cijelom gradu Splitu. Dakle, to se proširilo. Kako je to moguće? To prije svega moramo razjasniti. Pa ovo što se događa u sjevernoj luci Split, odnosno ta ekološka bomba, to ignoriranje od strane institucija, zapravo je jedan slikoviti, jako dobar prikaz onoga što hrvatski građani u cijeloj Hrvatskoj doživljavaju. A to se može svesti pod, ja bih rekla, jednu definiciju, jednu rečenicu, da su državne vlasti uzurpirale institucije, koristeći ih za svoje osobne, partikularne interese i okrenule te državne institucije koje su plaćene da štite interese hrvatskih građana, da služe hrvatskim građanima, oni su ih okrenuli da upravo rade na kontrastrani. To se inače zove društvena kriza. Dakle, hrvatski građani imaju pravo na uređenu državu, kao i Francuzi, kao i Slovaci, kao i Austrijanci, kao svi. To im garantira Ustav. To nam garantira Ustav, to nam garantira ugovor o Europskoj uniji, to nam garantiraju hrvatski zakoni i europske direktive. Dakle, sve je jasno ko dan. Međutim, u Hrvatskoj je takvo stanje da su državne institucije, počevši od državnog inspektorata, državnog odvjetništva, Agencije za zaštitu tržišnog natjecanja, doćemo do svih njih, su apsolutno blokirane i stavljene u funkciju određenih interesnih grupacija. U Hrvatskoj imamo spregu, savez politike, medija i pravosuđa u službi kriminalnih struktura. To ni jedna država ne može podnijeti. Na nama je da radimo uporno kako bismo detronizirali postojeće vladajuće strukture. To je jedini način da se hrvatska država uredi. Primjer Splita, da se događaju takva zagađenja, da atestira Zavod za javno zdravstvo da je dramatično stanje, da ljudi u Kotaru Brda već oboljevaju, gdje imaju već i dokaze štetnosti po njihovo zdravlje, po njihovo tijelo, i da jedan župan splitsko-dalmatinski, jedan gradonačelnik grada Splita pasivno promatraju. Znači, to je sramota. To je neviđena sramota. A to što radi Plenkovićeva vlast, da do te mjere blokira institucije, da jedan državni inspektorat koji je dužan onog trena kad je došao atest iz Zavoda za javno zdravstvo, taj tren je državni inspektorat dužan uzeti taj atest, doći u sjevernu luku Split i reći blokira se rad trenutačno svih koji su uzročnici ovog zagađenja. Taj tren! Nema tu razmišljanja, što oni imaju istraživati, sve je jasno. Oni to ne rade. To je kriminal. Vi ako spriječavate provedbu zakona, vi počinjate kazneno djelo. Vrlo jednostavno. Nisam ja to naložila. Naložio Plenković. Andrija Mikulić. To više nije šteta za Hrvatsku. To su kaznena djela. Ali zbog čega? Zašto, zašto bi nekome bilo u političkom, bilo kakvom drugom interesu da to obstruira? Dakle, ovdje je riječ, kao i uvijek, kako je riječ, očito i izvjesno o tome da netko prima, ja volim reći, protuzakonit honorar, narodski rečeno mito. Uvijek je riječ o novcu.
treba analizirati koje su to dubiozne tvrtke koje to rade. Kako može bilo čiji partikularni interes ili nekakva protuzakonita zarada biti iznad interesa građana, iznad zdravlja, iznad života građana? Pazite, u centru grada, koji je usto još najljepši grad na svijetu, koji je turistički, gdje je debelo naseljeno sve oko Sjeverne luke Split, da se tako nemarno krše sva ekološka pravila, zakonita. Znači, tko ima pravo biti iznad zakona? Nitko. Članica smo Europske unije. I da nismo, hrvatski zakoni to sprječavaju. Ali netko je se stavio iznad zakona i rekao, mi ćemo to dopuštati. Dopuštat ćemo protupravnu zaradu, pogodovat ćemo dubioznim tvrtkama na štetu hrvatskih građana. Kojim to pravo daje? Nitko. I zato će odgovarati. Kada dođe vrijeme, doći će vrijeme polaganja računa. Mislite se da može... se to može promijeniti? Da se takva paradigma može promijeniti? Pa pazite, iskreno govoreći, ali Hrvati su zaista pasivizirani. Evo, pogledajmo situaciju sa ovim plinom. Mislim, to je, oprostite, ali to je prvorazredni skandal. Mislim, je, osim ako ovu zimu ili ovu jesen se plin ne bude hrvatskim građanima naplaćivao po jednu lipu. Sve ostalo je skandal. Dobro, slažem se, ali nemojmo banalizirati. Dakle, nije to teško promijeniti i nije tu riječ o nikakvoj paradigmi u smislu da mi sad to nešto moramo mistificirati. To je čisti, banalni lopovluk. Dakle, nema tu nekakve velike filozofije. Mi moramo mijenjati paradigmu u kontekstu politike, društvene svijesti, vratiti Hrvatsku doma. Hrvatska je europska država, hrvatski narod je čestit narod. Mi baštinimo te vrijednosti koje se zovu čestitost, koje se zovu odgovornost. Jeli? Mi smo kulturan narod. Hrvatska dođe negdje u svijet, on je primjer. Ne postoji ni jedna država svijeta u kojoj sam bila i gdje žive Hrvati da nisu vlasti tamošnje rekle najintegriraniji su Hrvati, najbolji radnici, najbolji susjedi, najbolji prijatelji, najbolji poslodavci. Što god okrenete, neću govoriti o sportu, to svi znamo. Dakle, riječ je ovdje o klasičnom lopovluku. Netko zlorabi institucije kako bi se dogodila nepripadajuća korist. Vrlo jednostavno. Kako se to može mijenjati? To se može isključivo mijenjati putem izbora. Njih ne zanimaju prosvjedi. Vi kad kažete Hrvati su pasivni. Pasivizirani. Pasificirani su oni koji su dužni djelovati po svojoj vokaciji, kao što su župan splitsko-dalmatinski, kao što su splitski gradonačelnik. Oni su pasivni i njih za to treba prozivati. Hrvati i hrvatski građani danas u Hrvatskoj su shvatili da su dovedeni u jednu pat poziciju, da što god da radili njima je isto. Do sada kada su izlazili na izbore, čak nisu htjeli više ni izlaziti na izbore, jer su rekli koga god da zaokružimo, nama je isto. I ja im dajem za pravo, to je uistinu tako bilo. To je razlog zašto smo osnovali političku stranku. Oni kada izađu na prosvjede, što se dogodi sutra dan? Ništa. Prikupe 600.000 potpisa za referendum, oni ga zabrane. Pa tko je toj šačici uzurpatora dao pravo da krši Ustav? Oni su pomno kroz godine, reći ću kroz dva desetljeća, uspjeli sve institucije do te mjere blokirati da doslovno mogu raditi što hoće. Jer vi kada isključite mehanizam pravosuđa, koji je glavna žila kucavica u državi, koja je kao glavna arterija u ljudskom tijelu, kada to stavite izvan funkcije, pa tko će vas procesuirati? Kada vi isključite svjetla, kada je mrak, onda nitko ništa ne vidi. To su oni napravili s medijima. Vi kada medije korumpirate i blokirate, onda imate svaki dan u dnevniku iste litanije. Jeli? Tko to plaća? Mi plaćamo tu korupciju medija. Jer Andrej Plenković kroz državna sredstva korumpira i blokira medije. Austrijski kancelar zbog toga je morao odstupiti. Njemu danas prijeti 10 godina zatvora. Znači, oni su blokirali sustav. I sad kad kažemo hrvatski građani, pa zadnjih 15-20 godina, čast možda nekim malim izuzecima koji su se na kraju pokazali nedostatnima, Hrvati nisu imali za koga glasovati koji je bio dovoljno odlučan i koji je nudio perspektivu onoga što je nužno, a to je da se mijenja sustav. Vladajućim strukturama je važno samo da ne dirate sustav, a upravo se to mora mijenjati. Mi sustav moramo promijeniti. I oni rade tu negativnu selekciju. Onaj tko napada sustav, onaj tko govori o problemima sustava, njega nema u medijima. A ona oporba koja govori o svemu i svačemu može biti prisutna jer im to nije opasno. Dakle, isključivo i samo na izborima.
pomesti ih, oni su zreli ko trule kruške, pa njihove brazde, to nisu više tragovi njihovog kriminala, to su brazde, to vrvi, sa mjeseca se vidi što su napravili. Nemojte se smijati, to su preozbiljne stvari. Znači, pazite, oni su potjerali u zadnjih 10 godina 500.000 Hrvata iz ove države. To sam vas upravo htio pitati, je li zapravo, mislim, kondicija sine qua non je zapravo da država i njen prosperitet i tako dalje na njenim građanima. Mi jednostavno, kao da smo nesvjesni ili polusvjesni, kao da smo polupijani na bunikama, na ne znam čemu, mi nismo svjesni ove cifre koje ste rekli. Mi nismo svjesni da imamo u ovom trenutku, poštovani gledatelji, 150.000 radnika iz Indije i Pakistana koji rade u Hrvatskoj. Ili 200. Da. A koji uopće ne razmišljamo kako i na koji način integrirati u našem društvu. Mislim, kad pogledaš sa strane, pa mislim, kao da smo prolupali skroz. Gledajte. Nemojte mi, molim vas, na narod. Sad sam vam objasnila da ljudi dobro, do sada nisu imali za koga glasovati. Sada imaju. Ja vam jamčim 60% da. Samo ako izađe na izbore, na idućim izborima, nema više ni Plenkovića, ni Milanovića, ni možemo, ni ne možemo. Samo neki izađu na izbore. 60%. Pa sad možemo, pa Benčićka se nada bi premijerka, predsjednica svijeta. Da. Dakle, kada govorite o tim radnim dozvolama za strance, znači općenito o tim ciframa, dakle. Tako je, 200.000, to mijenja krvnu sliku, 200.000 građana za jednu veliku Njemačku koja ima 80 i nešto milijuna stanovnika je velik broj. Kamoli za Hrvatsku, koji nas pita, jel mi to želimo? Kada govorimo o korupciji, o bezakonju, onda sve to ima svoje ime i prezime. Kao što se zna i da svaka korupcija i bezakonj ima svoje oštećenike. A oštećenici su medicinska sestra na Firulama, učitelj u Omišu, maslinar na Braču. Oni su oštećeni. Mi smo oštećenici. Rezultat ovakve politike koju vodi Andrej Plenković, prije njega Zoran Milanović, prije njega možemo ići, je li, Sanader, Kosor, Račan. Od Račana možemo govoriti o tome da se događa jedna razgradnja države, je dovela do toga da mi u Hrvatskoj imamo situaciju da su hrvatski građani dovedeni u schizofreno stanje, da oni za koje oni izdvajaju novce koje oni plaćaju, rade protiv njih i protiv njihovih interesa. Znači, to je nešto što je danas došlo u istinu do svijesti hrvatskim građanima i danas imaju mogućnost to promijeniti. Kada netko kaže ne može se, to je jedan, ja bih rekla, fatalizam koji ne drži vodu. Jer Hrvati imaju jednaka prava kao i sva druga, kao i svi drugi narodi u Europi i u Europskoj uniji. Nema tu nikakve razlike. Da, može se. Gledajmo Irce, gledajmo Estoniju, nikakve razlike gledajmo Latviju. Nema. Dakle, sve su te zemlje se probudile iz zimskog sna, preuzele konce u svoje ruke i danas upravljaju itekako dobro procesima u svojim zemljama. O njihovom natalitetu neću ni govoriti u Irskoj. Dakle, koliko rade GDP, toliko im raste natalitet po 6%, 7% godišnje. O tome se radi. Znači, gledajte, kada meni netko kaže, ma mi Hrvati ovakvi, onakvi, onda ja njima kažem, pa dobro, ali kako onda objašnjavaš uspjehe Hrvata kada izađu negdje van. E, pa tamo je uređen sustav, pa rekao dobro jutro. O tome stalno govorim. Mi moramo urediti sustav. Kada govorimo o političkim danas strankama, znači, uvijek se vodimo načelom ljubi čovjeka, mrzi grijeh. Ali mi moramo progovoriti o nekim stvarima koje su dovele do ovoga. Zadnja afera HEP, afera Plin broj 2, je pokazala uvezanost glavnih političkih aktera na hrvatskoj političkoj sceni. Ukratko ćemo rezimirati. HEP sa našim novcima, po nalogu Plenkovića, kupuje plin za 47 eura. Dok naša medicinska sestra na Firulama možda ne može platiti nekakve adekvatne tenisice svom djetetu, postoji jedan Plenkovićev tajkun koji nosi pola milijuna eura u džep. I on kupuje taj plin koji smo mi platili 47 eura, plati 1 cent ili do 10 eura. I onda opet, po ugovoru sa gradom Zagrebom, Tomaševićevim, jeli, gradskom plinarom, on taj isti plin prodaje za 106 eura, koji opet mi plaćamo. Jer grad Zagreb ima ugovor sa PPD-om, koji je kriminalan, i mora platiti 106 eura za ono što je on platio 1 cent, što smo prethodno mi već platili 47 eura. Pratite? I onda dođe Plenković, ima dogovor sa Tomaševićem i kaže da, vi ćete sad biti u minusu jer je to jako skupo, 106 eura, to ćemo mi pokriti iz državnog proračuna. Dakle, vi na jednoj transakciji imate dvostruku pljačku hrvatskog proračuna. Tko je uvezan?
HDZ, SDP, Domovinski pokret i Možemo. Nakon ove afere je sve jasno. Sve je kristalno jasno. Nema tu ljevih i desnih. Ma dobro, nema ljevi kriminal, nema desni kriminal. Ima kriminal. Nije domoljublje krasti svoju državu. Nije zelena politika pogodovati krupnom kapitalu i krasti svoju državu. To nije ni zeleno, ni domoljubno, ni lijevo, ni desno. To je kriminal. Znači, Hrvatska je duboko podijeljena. Da, je. Na poštene i nepoštene. I vrijeme je da svi oni koji kroz 20 godina negativne selekcije koje na snazi, vi vidite da su doslovno u Hrvatskoj vodeće pozicije preuzeli oni najgori u društvu. Nek mi svi oproste, ali ja govorim o rezultatima. Jer nije 500.000 ljudi pobjeglo iz Hrvatske tek tako. Nije INA oteta od mađarskog MOL-a. Dakle, te političke strukture su pokazale što znaju, trebamo ih pomesti. Vrlo jednostavno. Poštovani gledatelji, Karolina Vidović-Krišto je naša gošća u Potrebštatu. Mi ćemo se malo odmoriti uz EPP blok, nakon toga se vraćamo u studio. Nastavljamo s ovim toplotnim tematskim udarom. Ostanite uz nas. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija radnja specijalizirana za izradu ključeva za stan, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brave prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Poštovani gledatelji, za one koji su se naknadno uključili, Karolina Vidović-Krišto, naša vrlo aktivna i zapravo jedna od najaktivnijih saborskih zastupnica u 10. saboru, 10. sazivu Hrvatskog sabora. Pamtimo mi mnoge sabore, sazive, draga kolegice, i bolje i lošije i ovakve i onakve. Kakav je ovaj 10. saziv u kojem ste vi? Kako biste ga ocijenili? Ocijenila bih ga na način da je nakon dugo godina, reći ću opet skoro pa dva desetljeća, upornog rada, Hrvatski sabor doveden na najnižu razinu ikada. On je u blokadi. Mi imamo najviše tijelo u državi, zakonodavno tijelo, koje unutar sebe krši Ustav. Reći ću vam dva primjera, jedan je banalan, jedan je vrlo ozbiljan. Zapravo su oba ozbiljna. Jedan primjer je da glavni tajnik Hrvatskoga sabora je obnašao tu dužnost godinu dana bez da je bio imenovan. Nek mi to netko objasni. Jer su onda valjane sve te odluke, sve te dekreti, potpisi i tako dalje. A druga, puno dalekosežnija stvar gdje je to kršenje Ustava i zakona alarmantno, jest sljedeće. Po Ustavu Hrvatski sabor nadzire rad vlade. Oni su do te mjere uništili, vi vidite kako Jandroković vodi sjednice Hrvatskog sabora. To je na razini, to je javašluk, to nije sabor. Vi se osjećate nekada kao da je to jedna trećerazredna birtija. Postoji institut zastupničkih pitanja. Dakle, Hrvatski sabor nadzire rad vlade. Kada dolazi vlada u sabor, ona dolazi svome poslodavcu. Bivši britanski premijer Blair je znao reći i pisao u svojim memoarima, biti premijer je bilo stresno, ali najstresnije mi je bilo doći pred parlament. Naravno,
Treseš se jer moraš položiti račune. Što radiš, čovječe? Ti si plaćen od hrvatskih građana, hrvatski, odnosno parlament te izabrao, moraš podnijeti izvješće. Što radiš? Problemi u državi su tvoja odgovornost, ti si izvršna vlast. Što se kod nas događa? Nama izvršna vlast dolazi vrijeđati izabrane zastupnike. Vrijeđati najviši dom koji njega nadzire, koji njemu poslodavac. Pa zamislite da vi dođete svome šefu ili bilo tko i počnemo ga vrijeđati. Znate koliko biste bili zaposleni? Minus jednu minutu. Odmah biste spakirali stvari i otišli. A što se ovdje događa? Suprotno. Dakle, institut zastupničkog pitanja znači zastupnik postavlja pitanje u pisanom obliku gdje se traži možda malo opsežniji odgovor. To su dokumenti koji su jedan od glavnih, jedan od najvažnijih alata nadzora rada vlade. I unutar 30 dana je vlada obvezna po Ustavu i Poslovniku Hrvatskog sabora dati odgovor na zastupničko pitanje. Usporedbe radi, 7 dana je rok recimo u jednom njemačkom Bundestagu. Eto, 30 dana. Ja na neka pitanja nisam dobila odgovor 3 godine. Ja na većinu pitanja uopće nisam dobila odgovor. Znate što radi predsjednik Hrvatskog sabora? Napiše jednu požurnicu i to je to. S druge strane, za najsitnije nekakve nevažne, uopće neprimjetne stvari se blokira rad hrvatskoga izabranoga zastupnika. Što to znači? Tolerira se apsolutno sve što radi hrvatska vlada, bez ikakvih mehanizama za zaustaviti je, jer kada se ne dogodi odgovor na zastupničko pitanje, prvo, prekida se sjednica sabora, drugo, smjenjuje se vlada. Vrlo jednostavno, ako ne odgovori, jel? Što se kod nas događa? Ništa. Ujavu plagarca. To je kršenje Ustava. Gordan Jandroković, mora za to odgovarati. Da ne nabrajam sve druge stvari koje ljudi vide kada prate sjednice Hrvatskoga sabora. I sve to je zašto? Iz istog razloga. Njegova umreženost, upletenost, pa cijela Hrvatska pošta, to je javna tajna, njegova suradnja sa direktorom Hrvatske pošte Čulom, koju su štetu nanijeli. Samo na jednom mogu navesti primjeru kupnji paketomata. Goran Jandroković, pokrovitelj tih nekakvih protuzakonitih rabota. Ako nije tako, neka on dokaže da nije. Uvijek je u pitanju protupravno stjecanje nečega što vam ne pripada. I zašto je? I onda, pazite, spomenuli ste strane radnike. Što su rezultati takvog parlamenta? Što su rezultati takvog javašluka u vladi? Što su rezultati takve oporbe i takvih vladajućih? Rezultat je da ja, kada dođem u Minhen, u nekakav hotel, mene na recepciji dočeka djevojka iz Solina. A kad dođem ovdje u Solin na kavu, čovjek me ne razumije, ne zna primiti moju narudžbu, ne govori hrvatski. To je rezultat. Zato ih moramo zaustaviti. Zlo neće samo stati. Mi ga moramo zaustaviti. Dobro, ali cijelo vrijeme se zapravo u javnosti, može i kroz nekakve medije, kroz nekakva komunikaciju među ljudima i tako dalje, steći dojam kako je to dio jedne šire agende, kako se radi o preseljenju, odnosno razmiješanju stanovništva iz Hrvatske naših, recimo na zapada, a sa istoka da dolaze kod nas i tako dalje. Je li tome tako? Dakle, je li to nekakva teorija, nekakve urote i to se skupa, ili smo mi jednostavno, kao što ste rekli, počeli razgrađivati ili se prebahato odnositi prema institucijama vlastite zemlje, pa samim tim kao rezultat imamo ovo što imamo, a to je da mladi ljudi odu u Njemačku, jednostavno razgovara s njima radi sustava, jer oni kažu, ja dođem u Njemačku kad sam dobio već posao radnu dozvolu i treba mi doslovno 7 minuta da upišem dijete u vrtić koji radi točno koliko meni odgovara. Dakle, dijete mi je točno za vrijeme mog radnog vremena u vrtiću. Ovdje u Splitu, ako ne znate, kao i u Zagrebu, dijete u vrtiću je postalo, ja mislim da će biti onaj national lottery za izvlačenje kako dijete upisati u vrtiću. Pa je li to moguće da smo mi u Europskoj uniji? Mislim, ja stvarno nekad moram postaviti to pitanje. U Hrvatskoj nitko ne smije biti iznad zakona, nitko ne smije biti izvan zakona. U Plenkovićevskoj, Milanovićevskoj, Šeksovskoj Hrvatskoj postoji jedna cijela grupacija, substruktura koja je izvan zakona. Njihovi Vujnovčevi, znači Pavo Vujnovac, izvan zakona. Jedan Roglić. Pazite, ko su glavni akteri danas u državi? Uglavnom ljudi koji imaju svoj utjecaj još iz bivše države. Ne iz ove, iz bivše. Tko je Branko Roglić? Stric Udbaš, koji mu je osnovao tvrtku Orbico. Čime se on bavi? Uvoznik. Tedeski, otac, koliko znam, utjecajni Udbaš. Osnovom u tvrtku, čime se bavi? Uvoznik. Todorić.
Što se dogodilo? Uništili su poljoprivredu. Vi kada uništite poljoprivredu, kada od jedne države poput Hrvatske, ajmo sada biti stvarno realni, ja govorim ovdje o stručnim analizama, Hrvatska sa svojim Jadranom, sa svoje dvije klimatske zone, sa svojom Slavonijom, Srijemom i tako dalje, ima kapacitet hraniti 100 milijuna ljudi. Netko povrgne. Ja to ne kažem iz glave. Dobro, to su američke studije. Čak sve jasno. 30 godina mi smo postali pokazali, zemlja uvoza. Dakle, samo pet vrsta. Znači, netko je dao razriješene ruke nekome da razori poljoprivredu, da razori selo, da razori tržište, zahvaljujući blokade institucija. I onda su rezultati ovi koji imamo. Druga stvar, kada vi meni govorite sada ove sve selidbe, ajmo se mi držati onoga što znamo, što možemo izmjeriti. Je li činjenica da vi danas u DM-u, kada odete kupiti jedan proizvod, ja vam svjedočim tome prije dobre, dva tjedna. Dobro, reklamirati jedan lanac, ali okej. Okay. Jedan lanac, ja se ispričavam. Da. Ne, možemo ih onda sada sve nabrojati. Kaufland, Lidl, DM, sve ono što znate, što postoji i u Hrvatskoj, što postoji u Austriji, što postoji u Njemačkoj, u Italiji. Cijene u njihovim istim dućanima su niže kada odete iz Hrvatske. A plaće njihovih zaposlenica i zaposlenika su dvostruko više. Učinite to radi transporta, radi ovoga, radi onoga. Nije nikakav ali transport. Ali hrvatski proizvodi samo su van jeftiniji nego samo sekundu, prije nego što dođemo da. Do hrvatskih proizvoda. Samo sekundu. Cijene u Hrvatskoj nisu visoke zbog stranih lanaca. Ti lanci rade svoj posao. Oni kada dođu u državu u kojoj rade, oni posluju po zakonu kakav je tamo. Ako hrvatski zakon kaže nekad vrijedi, nekad ne vrijedi, stišćemo malog čovjeka, ali ako možemo sa strane zaraditi pinkicu, ti koji vode državu, mi ćemo vama pogodovati. Zašto ti lanci to ne bi prihvatili? To je, biste li vi to učinili? Biste, to nije vaša država. Ali što rade naši koji vode tu državu? Oni su odgovorni. Postoji jedna institucija koja se zove Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja. Ako postoje u Hrvatskoj tvrtke koje se bave proizvodnjom jaja, mliječnih proizvoda, mesnih proizvoda i primaju subvencije kako bi imali pristojne cijene na tržištu, a te subvencije plaćamo vi i ja kao porezni obveznici, onda oni te subvencije zlorabe. Dogovore se u kartelska zabranjena udruženja i pumpaju cijene kako bi gulili kožu hrvatskom potrošaču, onda treba doći Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja i reći za uho, plati kaznu, vrati subvencije i onda možeš tek nastaviti poslovati. Agencija to napravi? Agencija to ne čini. Unatoč tomu što je hrvatski zakon to nalaže, unatoč tomu što je Europska unija nalaže kroz svoje direktive, unatoč tomu što je predsjednik vlade prisegnuo na Ustav. I svi ministri. Oni to ne rade. Što radi ministrica poljoprivrede? Što radi ministar gospodarstva? Razumijete? Pa ko su naši ministri? Ajmo malo vidjeti kakav je to profil ljudi koji vode našu državu. Sjetite se naših ministara. Pa koliko su puta uhvaćeni u lažima? Ali ako ćemo govoriti o ovoj vladi, možemo govoriti o bivšim vladama. Spomenula sam INA-u. Znate, ovo kad govorim, ja ovo ne govorim da bi ljudima ubila nadu. Što više. Da bi im probudila i vratila nadu. Ovo je naša država i uredit ćemo je uz Božju pomoć. Samo moramo detektirati gdje je problem. Nisu to nikakvi Marsovci, nisu to nikakve velike zavjere. Sve ima svoje ime i prezime. To vidimo na primjeru INA-e. INA-u nije oteo MOL. Možemo ponoviti gradivo. Krivi za tu kriminalnu otimačinu INA-e su Račan, Sanader, Mesić. Kasnije se to nastavilo kroz druge vlade. Je li tako? Jedan MOL je doslovno, možemo reći, sudjelovao u toj protuzakonitoj transakciji koja je Hrvatsku koštala milijarde, ali nisu oni oteli MOL, nego su oni podmitili hrvatske političare i kad sam nabrojala ovo troje, tu moramo reći i za njihove pomagače, jel? Tu su od ne znam, Tomislava Dragičevića, od svih onih ministara u vladi Šukera, ne znam, Kalmete, cijela vlada Sanaderova je upetljena u to, tada. Znači, MOL je tada podmitio hrvatske političare da bi INA-u kupio za nižu cijenu. To nije 50 milijuna eura, to su milijarde. Jer INA je vrijedila milijarde. Ok? I taj novac koji je plaćen kao mito, ništa nikad nije istraženo. Zašto je Sanader tužen? A mi sada, kao vrh svega, MOL koji je sudjelovao u takvim rabotama, tuži opet nas i mi zbog nesposobnih vladajućih jeli koje imamo, plaćamo koliko? 2 milijarde smo izgubili na arbitražnom sudu. I onda kaže Plenković, to nije puno. On je odgovoran. On kao i ostali koji su prije toga bili u vladi. A je li puno ili nije puno, odlučit ćemo mi koji punimo proračun. Ali di je njegova odgovornost? Da.
Di je njegova odgovornost? Di je odgovornost Sanaderova? Di je odgovornost Kosoričina? Di je odgovornost svih tih aktera? Jer to što se dogodilo kao prvo tako protuzakonito preuzimanje, onda da još plaćamo mi kaznu onome tko je sudjelovao u tome, pa netko mora zato, mi moramo uvesti kulturu odgovornosti. Može li se? Može. Navest ću vam jedan primjer. U Njemačkoj ministar financija donio se novi zakon i on po tom novom zakonu uveo novi sustav naplaćivanja i angažirao tvrtku koja će to provesti. Međutim, Europska unija kaže zakon nije dobar, mi ga anuliramo. Ta tvrtka je tužila Saveznu Republiku Njemačku zbog nastale štete i dobila 250 milijuna eura. Ministar smijenjen. Međutim, novi ministar koji je došao sada radi stručnu analizu i radi se ekspertiza hoće li i u kolikoj mjeri sudjelovati u otplati te štete od 250 milijuna eura ministar i svi oni koji su bili involvirani u donošenje takvog zakona personalno. Koji je kasnije anuliran. Molim? Personalno. Točno, da. Osobna odgovornost. Da. Mi moramo uvesti kulturu odgovornosti. Prema javnom novcu, javnim sredstvima, institucijama. Prema učinjenom i neučinjenom, tako. Propuštenom. Još jedna stvar. Mi kada govorimo o toj blokadi institucija, ta blokada institucija je vidljiva i u tome što nitko danas ne brani i ne zastupa hrvatske interese. Znači, ne samo da nas pljačkaju, nego nas još i vrijeđaju. Ali imam jedan primjer koji pokazuje jednu i drugu u paketu, bih rekla. Vidjeli smo sada kako je MOL išao na arbitražni sud da bi tužio Hrvatsku. Zašto nije tužio na sudu u Zagrebu? Zato što ne vjeruje u objektivnost hrvatskog suda kada je Hrvatska tuženica. To su eksplicite i rekli. Ok. A što se dogodilo sa termoelektranom Obrenovac? HEP ima štetu na toj termoelektrani Obrenovac 750 milijuna eura koje treba naplatiti. Pratite, 750 milijuna eura. Koliko je Pelješki most? 500 milijuna? 550, da. Ako sad Kinezi nešto i ta, rekao, ta brojka je iz 2018. Znači danas bi HEP vjerojatno ima potraživanja od otprilike 900 milijuna eura. Eura. I što radi Plenkovićev HEP? Oni tuže srbijansku elektroprivredu sudu u Beogradu. Znate kako se to zove u uređenom svijetu? To je čin veleizdaje. Znači, hoće se reći da hrvatske državne vlasti vjeruju u objektivnost srbijanskog pravosuđa kada je Srbija dužna Hrvatskoj isplatiti 900 milijuna eura. Ali vidite koliko se novaca Hrvatskoj krade. I nema tu velike filozofije. Samo ih trebamo smjestiti gdje im je mjesto. I to će hrvatski građani učiniti, jer su prepoznali tko im radi o glavi. Ja samo mogu konstatirati da smo mi onda užasno, u svemu skupa užasno bogata država, jer i dalje ima tih izvora novaca, to na sve strane ide. Ali ono što bi sad htio u ovakvom nekakvom finišu emisije spomenuti, a što je jako važno, što se na neki način zapravo i dotakli u ovom prvom dijelu, a to je zapravo dekonstrukcija institucija, pa samim tim kroz dekonstrukciju institucija koje zapravo traje, to onda se to nazivalo detuđmanizacija, pa de ovo, de ono, de ovako, de onako, pa se čak i ta naša famozna Evropska unija na koju se mi vadimo totalno iščuđivala Hrvatskoj, pogotovo recimo po pitanju toga da Hrvatska ne želi vratiti sebi gospodarski pojas, ali u Jadranu, mislim, to i nikako nije bilo jasno. Rekli su, pa jeste li vi skroz prolupali ili što je s vama, i tako dalje, i tako bliže. Mi dolazimo zapravo do onog ključnog, a to je zapravo silnice idu prema tome da se na neki način dekonstruira i naš nekakav nacionalni osjećaj. Zapravo naš nacionalni osjećaj kruži oko nekoliko vitalnih datuma, a jedan od tih vitalnih datuma svakako je 5. kolovoza, kojeg na neki način se više i više dočekujemo pognutih glava. Dakle, nema te euforije, to pogleda u nebo, onog Tuđmanovog pogleda u zastavu i poljupca zastave, već se taj pogled nekako s godinama spušta i sad se zabio u zemlju. S jedne strane. S druge strane, podmazano je sa nekakvim, nazovi, aferama, pa ovih dana slušamo prepucavanje, recimo, između bivših aktera, vrlo važnih funkcija u Tuđmanovo doba u Hrvatskoj, od Markice Rebića i prepucavanje sa Hebrangom i tako dalje, ko je kriv, ko je prav. Pa zapravo do stanja u našim obavještajnim službama i uopće tog odnosa na relaciji dva brda, koji su zapravo, ako ništa drugo, ali to je jednostavno jedna atmosfera koja truje
taj nekakav naš nacionalni naboj, nacionalni osjećaj, a mene su Amerikanci učili da je nacija bez nacionalnog osjećaja, zapravo nacija koja za njih predstavlja bezveznu naciju, oni to tako i kažu, oni zapravo poštuju i uvijek su poštovali hrvatski nacionalni naboj. Dakle, može svako to provjeriti u Americi, kad se već uspoređujemo ili okrećemo prema zapadu. I u konačnici nama je zapravo ostalo još možda samo nogometna reprezentacija, jer smo neki takvi simboli, pa se i NATO napada. Kako zapravo gledate na to i u što to vodi? Je li to zapravo nekakva sinhronizirana akcija? Je li zapravo u konačnici ono, zapravo završetak svega, neka amorfna, nekakva masa u Hrvatskoj, nekakvi pojedinaca koji će tepat svima i koji zapravo neće imati nikakva obilježja? Malo sam puno toga nadrobio tu, ali mislim da ste uhvatili misao. Dakle, mislim, moramo emotivno o tome govoriti. U Oluji je Hrvatska pokazala da smo mi država pobjednika. U Oluji je Hrvatska pokazala i dokazala da Hrvatsku predvode i pobjeđuju u njoj ljudi s karakterom, znanjem i hrabrošću. To je pokazala Oluja. To su bili hrvatski dragovoljci i branitelji. To je hrvatski narod. Od Oluje naovamo, kroz negativnu selekciju, kroz razno razne rabote protunacionalne, dogodilo se to da je doslovno, što sama negativna selekcija i kroz svoje značenje kaže, da su oni koji su najgori preuzeli rukovodeće pozicije. Ovo što vi govorite se najlakše može u jednom primjeru oslikati. Mi danas u hrvatskoj vladi imamo osobu koja osporava Oluju. Potpredsjednicu vlade, Plenkovićevu. Jedan njemački novinar vrlo je lijepo analizirao i rekao je, čekaj malo, ako netko napada Oluju, to znači da brani Krajinu, to znači da brani Milu Martića. To radi Anja Šimpraga, potpredsjednica vlade. Plenkovićeva. Što smo trebali? Trebali smo Knin ostaviti u Krajini? Jesmo to trebali učiniti? Jesmo li trebali pustiti Milu Martića da nastavi biti tamo glavni baja i da se dogodi Srebrenica broj 2? Jesmo to trebali napraviti? Bihać. Što bi se dogodilo u Bihaću? U Srebrenicu su ubili 8000 mladih dječaka, su izvukli dječaka, mladih, sve muškarci. Genocid. Srbijanska vojska je jedina vojska u Europi koja je osuđena za genocid u 21. stoljeću. To je domet. Ja njima želim sve najbolje. To su činjenice. Ako se sjećate, prije 2 tjedna, ili koliko je prošlo, ne znam, hrvatski navijači su napadnuti u Srbiji, u Republici Srbiji. Nijedna državna institucija, nitko nije reagirao. Što bi bilo da je bilo obrnuto? Taj podanički odnos hrvatskih vladajućih struktura, a vladajuće strukture mogu, ja mislim, svaki građanin će reći da imaju predznak izdajnički, se ponašaju podanički prema Republici Srbiji, koja je nama dužna 43 milijarde eura ratne odštete. I oni se ponašaju podanički. Država koja je ubila 15.000 naših sugrađana, naših Hrvata, koja je ubila 402 naše djece u Domovinskom ratu, gdje 15.000 naših dragovoljaca branitelja bilo u njihovim logorima. Ova vlast nije tužila ni jednog jedinog tamničara tih logora. O čemu mi pričamo? Što bi se dogodilo u Bihaću da nije bilo Oluje? Oluja je najveća humanitarna akcija u zadnjih, ma ja ću reći, 50 godina. Dogodio bi se Srebrenica broj 2, a ne bi bilo 8000 ubijenih. Procjene su da bi bilo najmanje 30.000 ubijenih. To bi se dogodilo. I onda imamo potpredsjednicu vlade koja kaže Oluja je grozna. Nisu Hrvati izgubili nacionalni identitet, niti nacionalni ponos. Oni su vrlo svjesni što je Hrvatska, što je hrvatska povijest i da je nas kroz povijest najviše, to sam rekla jučer na konferenciji za medije kad smo govorili o zagađenju zraka u Splitu, i to ćemo mi danas reći. Problem Hrvata je kroz povijest uvijek bio jedan, izdajničke elite. Trebamo ih maknuti. Vrlo jednostavno. Mi to možemo. Hrvatski narod, ja često volim reći, je hrvatska reprezentacija. Kada su jasna pravila, kada nema poguravanja, kada su svi jednaki na terenu, Hrvati pobjeđuju. To smo pokazali kroz povijest. To ćemo pokazati sada. Pobjedili smo mi puno veća zla, pobjedit ćemo i ovu
kleptomansku strukturu koja više ne zna gdje je dosta. Spomenuli ste SOA. Pa kako se može dogoditi pljačka INA-e od milijardu ako SOA radi svoj posao? A ko je sudjelovao u tim plinskim aferama? PPD. Plenkovićev i Milanovićev tajkun. Tko je u sustavu PPD-a? Spominju se imena i SOA-e. Josip Jurčević, Franić, Davor ja mislim da se zove. Hajmo to malo analizirati. Kako je to moguće? Što je to? Kakve su to pojavnosti? Sve lijepo, jasno analizirati, primiti do znanja i reći dosta. Kad smo kod Milanovića i kada smo kod toga kada vi kažete oko čega se oni prepucavaju. Pa evo, kada pratite te njihove svađe Milanovića i Plenkovića, ajmo to malo sadržajno analizirati. Ima li tu sadržaja? Oko čega se oni svađaju? Tko se smije voziti s helikopterom? Ko je primio koji mail? Ko je što rekao? Ko ima krivi nos, krive zube? Nema tu sadržaja nikakvog. Sjećate se Laure Kövesi da je u Rumunjskoj napravila darmar. Ona je procesuirala ne samo ljude koji su bili u pozicijama upravljanja koji su sudjelovali u korupcionaškim rabotama, nego je procesuirala i medijske magnate, urednike, vlasnike medija. Sjećate se toga. I nakon tog njezinog pohoda, koji je bio izvrstan, revitalizirao Rumunjsku, vladajuće strukture u Rumunjskoj, bivši komunisti njihovi, su pokušali, odnosno ne pokušali, nego su htjeli povući zakone koji su služili za borbu protiv korupcije. Njihov predsjednik, Klaus Johannes, ja mislim, predsjednik Republike Rumunjske, koji ima, pa možda čak i manje ovlasti od našeg predsjednika, je učinio što? On je organizirao prosvjede. Predsjednik ima ustavnu kategoriju i on je pozvao na prosvjede u Rumunjskoj. Zašto to Milanović ne napravi? Reći ću vam zašto. Zato što je on jedan od aktera koji je stvarao PPD. Razumijete? Svi su uvezani. Zato smo osnovali stranku da kažemo sada imamo za koga glasovati i pomešćemo ih. Samo velika izlaznost njih pati. I zato ćemo to učiniti. Izlaskom na izbore Hrvati su pobjednički narod. Ne samo 5. kolovoza, ne samo na dan pobjede domovinske zahvalnosti, ali tada posebno se moramo toga sjetiti i zahvaliti svim tim herojima kojima smo zahvalni da državu imamo. Tri života nam nisu dovoljna da im zahvalimo za to što su oni napravili. Ali smo im dužni danas kao generacija odraditi posao stvaranja države do kraja. To je drugi korak. Obranili li jesu ili jesmo, a sada ćemo ju urediti. Znate što? Ponovit ću i ponavljat ću. I neka svatko zapamti. To je pravo hrvatskoga naroda imati uređenu državu. Mi nismo ništa manje vrijedni od bilo kojeg drugog naroda u Europi, u Europskoj uniji ili u svijetu. To je naše pravo. Moramo ga konzumirati. Institucije su država. Država je i ovo što vi kažete, zastava, himna, ali prije svega institucije. One su plaćene da budu u službi hrvatskih građana i to ćemo ostvariti isključivo kroz dubinske promjene, mijenjati sustav. To je naš zadatak i pobjedit ćemo. Za sam kraj još jedno pitanje koje je jako važno, a koje se zapravo nadoveže i nadovezuje zapravo na ovo pitanje, je i odnos prema samome hrvatskom narodu. Na kraju krajeva, taj odnos nije samo prema hrvatskom narodu u Hrvatskoj, nego i prema hrvatskom narodu u susjednim zemljama, od Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore i nadalje. U Bosni i Hercegovini koliko toliko stojimo nekako, iako se taj odnos na neki način iz dana u dan ne donose nikakve plodove, nego se lošije i lošije. Vidimo najnoviji primjer odstranjivanja s posla hrvatskog policajca koji je rekao da je ponosan na Oluju, što je proglašeno tamo od strane njihovog ministra policije da je to najgori fašizam, jel, izjaviti da je ponosan na Oluju. Dakle, zamislite tu stravu, to se događa upravo sad, dakle, Susjedna ovih dana. Republika Srbija slavi izvršitelje genocida. Eto ga. Dakle, o njihovom slavljanju Tepića koji je digao vojarnu zrak u Sisku i tako dalje kao najvećih heroja, uopće ne želim trošiti riječi, ali možda samo spomenuo zapravo tragičnu sudbinu
hrvatske manjine u Srbiji koja se evo u 10 godina i ono malo što ih je ostalo smanjila za čak 20.000, sad su došli neki 39.000 i Hrvati koji su do prije 50 godina imali čak 200.000 ih je bilo u Srbiji, danas ih je negdje oko 39.000 i svedeni su ispod statističke greške. To je ta skrb zapravo Hrvatske prema svojim ljudima u regiji, dakle u nekakvom okružju. Kako i na koji način se moramo prema našem narodu odnositi u budućnosti i kako zaštititi njihove interese, jer i ti Hrvati i Srbije, njih 39.000 kojih je ostalo, to je tragičan broj, a? Oni gledaju taj Zagreb, ali oni sami kažu mi ne vidimo ništa. Mi kao navodno imamo tamo Hrvata koji je zapravo privjesak Vučića, ali ministra, ali on je zapravo čovjek koji evo, svaki dan možemo vidjeti u njihovim medijima, ide uz Vučića po zemlji Srbiji. Dakle, kako i na koji način promijeniti uopće odnos i kako tim ljudima pomoći da se ponose s Hrvatskom, ponose za Zagrebom i kad nekome kažu Hrvatska nas štiti, da to služi kao čast, a ne da se sprdaju s njima kao što se sprdaju u Vojvodini. Trenutačna hrvatska vlast, hrvatska vlada ne skrbi o Hrvatima u Hrvatskoj. Dakle, dok oni puštaju neplaćanje poreza Tedeskima, Rogličima, Ivima, Inima, ajte vi nemojte platiti parkirališnu kaznu. Ajte nemojte platiti, ne znam, nešto u jednom roku koji su oni zadali. Idućih 5 minuta već ćete biti, jeli, zvrgnuti i masno ćete platiti. Znači, sustav funkcionira kada treba se iživljavati na malom čovjeku. Znači, ova vlada ne skrbi o Hrvatima u Hrvatskoj. Potjerali su 500.000 ljudi u zadnjih 10 godina. Pa kako da skrbi o Hrvatima izvan Hrvatske? Kako ta skrb treba izgledati? Sve je tako jednostavno, znate, i vi ste toga isto svjesni. Iz ove perspektive to izgleda nedostižno, jer nedostižno jest, jer to je posao hrvatske vlade. Razumijete? Mi nemamo sad šta nagađati što bi trebao Plenković raditi. Postoji samo jedna stvar koju treba napraviti. Otići i nikad se više ne vratiti. Sve drugo, mi njega nemamo šta pitati, vidjeli smo što radi. Znamo što je, ono što kažu Slavonci, što je znao, to je otpjevao. Gotovo. Znači, država koja je uređena skrbi i o svojim ljudima izvan države. Imate niz primjera kako se to radi. Jedna od država koja vrlo primjereno, odnosno ja bih rekla kao primjer u svijetu, radi recimo na povratku svojih ljudi iz dijaspore je Kina. Hajirska. Kina. I Kina, naravno. Zamislite, Kina koja je prenapučena, kaže se. Oni imaju strategiju, a mi je nemamo. Mi nemamo ništa. Nemamo strategiju za svoju državu ovdje, kamoli za skrb o Hrvatima izvan Hrvatske. Dakle, uređenjem države se onda događa i skrb za Hrvate u Bosni i Hercegovini, kojih je sve manje. To su strašne brojke. Ste ikad čuli jednog državnog dužnosnika da je spomenuo 200.000 prognanih Hrvata iz Banja Lučke regije? Spomenuli ste Republiku Srbije. Je li itko od hrvatskih državnih dužnosnika u zadnjih 10-15 godina spomenuo 50.000 protjeranih Hrvata, tamo rata nije bilo? A danas su svedeni, što vi kažete, na 39.000. Znači, mi imamo sustavnu razgradnju na svim razinama, to uključuje naravno i naš korpus, jer to je jedan narod, naš korpus izvan hrvatskih granica. Uređenjem države raste automatski i skrb o tim ljudima, a povratak Hrvata je jedan od prioriteta hrvatske države. Jer nisu Hrvati samo oni koji, pazite, obrazovani, uspješni i tako dalje. Vi njima morate stvoriti jednu ponudu koju neće odbiti. Mi njih moramo pozvati da oni imaju interes doći u svoju domovinu, a ne da oni dolaze nama pomagati. Ne. Mi moramo srediti državu, a onda reći izvolite, sad dođite ovdje i budite sudionik rasta Hrvatske. To se može vrlo jednostavno napraviti zato što vi danas iz bilo kojeg kuta svijeta možete u bilo kojem kutu svijeta voditi poslove. Je li tako? A druga stvar, postoje Hrvati u Južnoj Americi, na primjer, u Čileu i tako dalje, koji su, ja bih rekla, žedni svoje domovine, koji tamo možda sada skapavaju zbog razno raznih ekonomskih i političkih kretnji koje se događaju u tim državama, koji bi bili ovdje sretni da mogu privređivati, da mogu živjeti i raditi u svojoj državi. To je naš posao, da te ljude vratimo. Da, ljude vratimo, ali da zaštitimo naše institucije. I da zaštitimo interese svih naše institucije, naš identitet, i na samom kraju ne mogu to pitanje, a da ga ne spomenem, a to je zapravo jedna totalno labava, mlohava, ja ne znam koji bi izraz upotrijebio, reakcija, i tu moram spomenuti, to su hrvatski intelektualci prije svega koji šute, ta njihova šutnja je toliko gromoglasna da je to neopisivo, bar dobar dio, jedan dio ipak ne šute, a to je kada je u pitanju zaštita hrvatskog jezika,
Dakle, svako može pljunet po našem jeziku. Naš jezik izgleda kao samoposluga, pa se uzme Držića, stavi se u srbijansku književnost, uzme se koga god, dakle, što god kome padne na pamet, uzima granice srpskog sveta ili srpskog jezičnog područja, se šire po Hrvatskoj kako god ko padne na pamet. Mi pošaljemo noticu i eto, ujeo vuk magarca. Kako i na koji način zaštititi, zaista popu reći popa, bobu bob, da se neke stvari ne smiju dirati. Da se u neke stvari ne smiju dirati. Prije svega, na hrvatski jezik, to je nešto što je zapravo možda i najduži naš identitet i njega smo zapravo najškrtije čuvali kroz stoljeća. Spominjete ovo što spominjete, ja ću vam reći, nama nije problem nitko izvana. Znači, nije nama problem nijedna susjedna država, nijedna aktivnost bilo koje susjedne države ili bilo koje države u svijetu. Rješenje je uvijek u našem, što bi rekli Zagrepčani, dvorišću, našem. Mi ga moramo počistiti. I tada je riješena i plaća blagajnice u bilo kojem shopping centru, tada je riješena plaća asistentice u nastavi. Pazite, kakva je to država da imamo mi plaću od 500 eura? Kako to može bilo tko opravdati 2023. godine u Europskoj uniji? A ja znam za slučaj, baš u Splitu, asistentica u nastavi zarađuje 500 eura. To je sramota. Brine o našoj djeci. Znači, bilo to jezik, bilo to gospodarstvo, bilo to ekologija, sve se rješava kada sustav funkcionira. Dakle, što nam je činiti? Mi moramo državu urediti. To je naše zakonsko, ustavno i bilo koje drugo pravo. Moramo biti ono što jesmo. Kulturni, civilizirani, europski orijentirani u onome što baštinimo kroz naše vrijednosti. Kršćanski nije mrziti, kršćanski je voljeti. Ali mi se ne smijemo dopustiti da nas svatko gazi kako mu padne na pamet, nego moramo biti svjesni da to... Radi naše neke europske tolerantnosti. Nigdje u nikakvoj Europskoj uniji ne piše da mi moramo tolerirati nečije nacional-socijalističke ili ne znam kakve sve fašističke, nacionalističke stavove susjednih država. To niko nikad nije pročitao, je li? A mi time što susjednoj državi agresorskoj ne kažemo, dužni se ispričati, mi dajemo još više vjetra u ta nacionalistička leđa, je li tako? Dakle, to je sve uvijek do vladajućih struktura. Mi šaljemo struktura. Note, one neke naše notice, kajdanke, šta ja znam. Ponavljam, nisu krivi ni oni, ni bilo tko drugi. Slažem se. To se rješava u Hrvatskoj državi. Krivci su oni koji danas vode državu i koji su vodili u zadnjim mandatima kada su se ove stvari počele događati i kada su se tolerirale. Razgradnja na kulturnoj razini, razgradnja na nacionalnoj razini. Institucionalno, točno, prije svega i sustavno. A najviše razgradnja pravnog sustava. Znači, mi ćemo stvoriti uz pomoć i njegovu i hrvatskih građana državu koja je funkcionalna po vladavini prava svoje, gdje su svi jednaki pred zakonom, gdje nitko nije iznad zakona, nitko nije izuzet iz zakona. I tada će Hrvatska procvasti. To smo dužni ne samo hrvatskim dragovoljcima i braniteljima koje posebno pozdravljam sada 2. kolovoza za 3 dana. Ma njih uvijek prije, treba pozdraviti uvijek, u bilo koje prilici. Ali ne samo ni zbog naše djece, nego i zbog nas samih. To je naša dužnost i sveta obveza. I zato ćemo uspjeti. Ja vam se zahvaljujem, tada nas više neće niti čuditi kao što je mene začudilo da u Zagrebu na Interliberu, na jednom od štandova Banja Lučkog izdavača, vidim 100 najvećih srpskih književnika, gdje se naravno Kočoperi, Držić, Gundulić i Andrić kao i ostali kao veliki srpski književnici. Nadam se da to više nećemo gledati, da će se naći neko ko će reći pa dajte najte, šta bi rekao. Hrvati Zagreb su pobjednici, naše pravo je uređena država i mi ćemo je urediti. Hvala lijepo. Hvala što ste vama. Bili moji gosti, veselim se svakom budućem susretu i svim vašim uspjesima, potezima. Hvala vam još jedan put što ste skrenuli pozornost hrvatske javnosti da kao saborska zastupnica i aktivna političarka dođete u Split na lice mjesta i podignete glas vezano za ono što je nama najbitnije, a što nam je zapravo o život važno, što nam i Ustav garantira, a to je da imamo zaista čist zrak i čistu vodu i da u tome živimo i da se ne moramo bojati od toga da udišemo toksine. To stvarno treba aktualizirati, to pitanje. Ne smijemo popustiti. Ne, i ustrajaću. Nije kraj aktivnostima po tom pitanju. Tome, biće jer, tu još. Jer jednostavno u ovom vremenu kada živimo danas do sutra, kada su vijesti instantne, od danas jesu, sutra nisu, često se zaboravi i dalje, opet ponavljam, nisu samo brda, ravne njive, ne Slanovac, to je cijeli Split. Točno. Nečistoća ide do Brača. Halo ljudi, točno. Do Brača. Točno. Svi to dišemo. Ajmo jedanput se spametati i ajmo napraviti pravu stvar za svoje zdravlje. No pasaran kad je u zdravlje pitanje. Hvala vam još jedanput.
Poštovani gledatelji, gledali ste još jedno izdanje emisije Potešta. Gledajte nas idući tjedan, a do tada lijep pozdrav i do gledanja.